Gordan jednostavno odgovara na te provokacije u svom stilu. Ne znam, budući da je očito on doživio ovaj te salve uvreda koje idu prema njemu na način, sam samo malo pročitao, nisam imao vremena slušati tiradu, koja će vjerojatno imati svoju drugu epizodu u Čakovcu, gdje isto gradonačelnik iz SDP-a, u njegu slučajno misli da ide podržavati gradonačelnika iz HDZ-a, odgovorimo na način na koji on mislio da treba.